Gost Dnevnika je ministar rada Marko Pavić. Dobro večer. Dobro večer vama i vašim gledateljima. Gospodine Pavić, vlada je odbila predloženo restrukturiranje, ali ostaje otvorena za traženje dodatnih rješenja kako je naveo premijer. Možete li našim gledateljima objasniti što to točno znači? Tako je. Ono što mogu istaknuti da je do sad u brodogradnju u Republici Hrvatskoj uloženo 31 milijarda kuna. 13,3 milijarde kuna otišlo je u Uljanik grupu. Isto tako bi istaknuo da protestirana jamstva koja je država platila, morala i nije mogla ne platiti, samo do 3. mjeseca ove godine 3,1 milijardu kuna, jedan Pelješki most, da nismo imali rebalans proračuna, da nismo imali krizne poreze, da nismo smanjivali bilo kakva prava. Prema tome tu smo pokazali stabilnost javnih financija. Ali ovdje sada podvlačite crtu i kažete nema više jamstava, subvencija iz proračuna i tražite dodatne rješenja koja? Ono što smo isto tako pokazali prema radnicima, apsolutnu odgovornost, 716 milijuna kuna prošle godine je država odobrila takozvanog jamstva iz koje su isplaćivane plaće. Prijedlog programa restrukturiranja u svojoj gornjoj granici 10,8 milijardi kuna, 7,5-8 milijardi niža granica koja je usmeno dogovarana, pokazala je da ima preveliki mogući utjecaj na fiskalne, odnosno na javne financije i vlada kao takva odlučila da je upitna učinkovitost, odnosno održivost takvog plana i odbila je. Dalje na upravi sada da vidi da li ima još koji prostor. Mi se nadamo da će se neko rješenje uspjeti pronaći. Ukoliko ono što mogu smiriti radnika. Kada ćete naći to rješenje? Jesu li to tjedni, mjeseci? Dakle, nije to na vladi naravno da traži rješenje. Uljanik je privatna kompanija. Vlada daje potporu ili ne planu restrukturiranja. Ono što mogu reći je da ukoliko dođe do stečaja ne prejudicirajući odluku Trgovačkog suda, postoje i momenti, odnosno adekvatne mogućnosti zaštite radnika Uljanika. Prvenstveno govorim i o 3 minimalne plaće koje će dobiti putem Agencije za potraživanje radničkih tražbina, otpremnine, isto tako naknade za nezaposlene. Ako dođe do stečaja, idu li oni automatizmom na Zavod za zapošljavanje? Stečajni upravitelj odlučuje tko ostaje, kome daje otkaz. Ako dođe do te situacije, isto tako Hrvatski zavod za zapošljavanje pripremit će se, osigurat će se mobilni tim od jedno 50-ak ljudi koji će otići u Uljanik u 3. maj i na taj način isto tako pružiti bilo prekvalifikaciju, bilo obrazovanje, bilo mjere samozapošljavanja ili bilo koji drugi način da te ljude zbrinemo. Oni će isto tako nakon prijave, ukoliko dođe do stečaja na Zavod za zapošljavanje, dobiti mogućnost i naknada za nezaposlene 60% obračunate plaće i u maksimalnom iznosu od 4.369 kuna prva 3 mjeseca, 30% obračunate plaće do 15 mjeseci dalje. Oni koji su pred penziju 5 godina pred mirovinu i 32 godine staža moći će do mirovine ili do zaposlenja primati tu naknadu u minimalnom iznosu od 1.500 kuna. Imaju li radnici u tom slučaju pravo na otpremninu možda? Ovisi o kolektivnim ugovorima, a pretpostavljam da u kolektivnim ugovorima piše da imaju. Ona će se osigurati. Pravo na 3 minimalne plaće otpremninu ćemo isplatiti putem Agencije za radnička potraživanja i procijenjen je trošak za to od države 85 milijuna kuna. Tako da nadamo se da će se stvoriti još neka druga opcija, ali mogu i umiriti radnike da pokazali smo i socijalnu dimenziju prema radnicima Uljanika i 3. maja sa 716 milijuna kuna koje su Rescue Aida, koje su potrebljeni za njihove plaće. Pokazujemo sada i sa svim ovim elementima, a spremni smo istražiti mogućnosti financiranja iz Europskog socijalnog fonda i Europskog fonda za globalizaciju za isto tako prekvalifikacije i mjere aktivne politike zapošljavanja. Jeste li ikakve projekcije radili u vašem ministarstvu koliko bi novca trebalo izdvojiti za radnike u slučaju stečaja? Nismo još, ali apsolutno ta prava su zagarantirana i ti novci će se svakako u Zavodu za zapošljavanje osigurati, kao isto i u Agenciji za potraživanje radničkih tražbina. Prema tome, još jedanput ponavljam,
ne prejudicirajući odluku Trgovačkog suda, 3 mjeseca 60% zadnje plaće, 1500 minimalno 30% do 15 mjeseci, 3 minimalne plaće, pravo na otpremninu i pravo iz kolektivnih ugovora. Ministre, hvala vam na razgovoru u Dnevniku. Hvala i vama.